Dragi slušatelji, dobar vam dan. S nama je danas gospodin Miroslav Zelenika, dugogodišnji dopredsjednik Hrvatskog kulturnog društva Napredak. Pa gospodine Zelenika, prije svega dobar vam dan i dobro nam došli. Dobar dan vama i svim slušateljima, hvala. Pa evo za početak, možete nam reći zašto niste sada na nekoj funkciji u Napretku? Da, bio sam 20 godina dopredsjednik Hrvatskog kulturnog društva Napredak Mostar. Od njegovog osnivanja poslije rata, kada nam komunisti više nisu mogli zabraniti jer su ga 45. dekretom ukinuli, zahvaljujući doktoru Frandri Nikiću i grupi entuzijasta grada Mostara, Napredak je ponovno organiziran, ponovno živio 1990. godine. Teške godine za ovu državu, teške godine za njene žitelje i u teškim predratnim godinama Napredak je uskrsnuo. Bilo je izuzetno teško kroz rat bodriti, kroz rat ići sa Napretkom koji je društvo za potporu mladih, za potporu talentiranih, a tko će davati potporu u godinama pred sami rat i u ratu. Uistinu, trudili smo se, puno toga učinili i vrijeme učini svoje. Meni je 67 godina, profesionalno sam radio u aluminiju, 20 godina se trudio da to najbolje poduzeće u Bosni i Hercegovini bude ono što jeste, a on je bila najbolja tvornica aluminija na svijetu. Osnivanjem sindikata sa pokojnim Vladom Ivankovićem 1997. godine u svoj profesionalni rad u ljevaonici, toliko sam se iscrpio da sam godinu dana prije mirovine 2015. godine poslije punoljetnosti u sindikatu rekao dosta je i mene. Zamolio generalnog direktora gospodina Brajkovića, zamolio odbor sindikata i napustio svoje sindikate. Nešto slično se je dogodilo i u Napretku. Poslije 20 godina rada, neka ljudi koji znaju to ocijene, osjetio sam mnoge bremenite probleme u društvu i onda sam rekao, pa nije Napredak za ljude u godinama, njega trebaju da vode mladi jer ono isključivo društvo za mlade. Mi stariji i stari možemo davati potporu, možemo pomoći svojim iskustvom, ali sam rekao kada drugi nisu kazali dosta je i mene i jednostavno sam ostao član dragog mi društva, a napustio sam funkcije i sada pomažem koliko mi mogućnosti dopuštaju. A možete nam reći tko skrbi o Napretku od mjerodavnih institucija u Bosni i Hercegovini, federaciji, županiji i općini? Hvala na tom pitanju. Ne skrbi nitko. Napredak je najstarije hrvatsko kulturno društvo u Bosni i Hercegovini, rođeno 1902. godine u Mostaru, zahvaljujući provincijalu i fratrima koji su osjetili potrebu da se školuje mladost. Konvikt Napretka je napravljen 1907. godine. To je velelepna zgrada koja sada stoji u krugu Doma zdravlja u Mostaru. Oni ljudi, siromašni naši preci, napraviše, vjerujem, najljepšu zgradu i sada u Mostaru. Žalosno je da je ta zgrada poluprazna. Žalosno je da od države, federacije, županijskih vlasti, vlade, općine, nitko ne skrbi u Sarajevu. U Napretku još žalosnije je što središnica Napretka je u Sarajevu, a iz Sarajeva nemamo nikakvu potporu. Najstarije hrvatsko kulturno društvo osnovano 1902. godine u Mostaru, rođeno u voljenom gradu,
Mostarski napredak je po nekim statutima iz Sarajeva glavna podružnica, a nikakve koristi nemamo o tome. Od toga borimo se. Napredak je od 1990. do ove godine za 28 godina podijelio tisuće stipendija, naravno one su simbolične, ali su iz ljubavi i srca davane studentima koji studiraju u Mostaru. Napredak je za ovih 28 godina imao zapaženih 280 kulturnih događanja, tribina, promocija, knjiga, izložbi, samo u ratu 14 izložbi sa 77 slikara, od toga 40 akademskih slikara Hrvata iz Bosne i Hercegovine. Nikada neću zaboraviti tužnu 1993. kada smo te izložbe radili. Održane su po općinama, prva u Stonu, gradu koji je otvorio ruke, pa onda na Širokom Brijegu, pa u Međugorju, Posušju, Grudama, Imotskom, Vrgorcu, Pločama, a završna najljepša u Art galeriji u Splitu, gdje su pjevali gangaši iz Čitluka, gdje su djevojke dijelile maslinove grančice sa hrvatskim trobojnicama, gdje je dvorana bila puna, gdje je tada elita splitska, dama i gospode, u šeširima pljeskala i plakala, jer u Mostaru se vodio rat. Izložbe, promocije knjiga na tim izložbama, pjesma izvorna, izuzetno zapažena kulturna događanja, svugdje su bila, samo nisu u njegovom rodnom gradu, gradu Mostaru. Da, rat je bjesni u Mostaru, to je napredak. A recite nam, što je statutom predviđeno da radi, a što napredak u Mostaru radi? Statutom napredak daje potporu mladim talentiranima, pomaže im u njihovom školovanju, u njihovom studiranju, promiče kulturu hrvatskog naroda i napredak respektira kulture svih drugih naroda. Mi sada imamo u Mostaru oko 1200 članova društva mnogih vjera i nacija, a priori promičemo kulturu hrvatskog naroda. Napredak u Mostaru radi puno toga trenutno, osim navedenih promocija, izložbi, tribina koje imaju sadržaje. Lepeza tribina je različita. Mi u zgradi napretka imamo razne tečajeve jezika, gitare, synthesizera, imamo udrugu žena, imamo pjevačku skupinu pjesmom do zdravlja. Napredak u Mostaru živi, održava se koliko može bez jedne marke, jer nam ih ne daju iz Bosne i Hercegovine, iz federacije, iz županije, iz općinskih struktura vlasti. Žalosno, žalosno što se svi trude da od napretka naprave nazadak, ali neće uspjeti nikada, jer korijeni napretka koje zasadiše naši stari, koji napraviše velelebno zdanje kada nisu imali dinara u džepu, prkosi u ovom gradu, prkosi svim vlastima, i ja molim, odazovite se. Ne pravite nazadak, jer na kraju vi koji ste na vlasti napravit ćete sebe, od sebe nazadak. Napredak će biti i bolji i jači i veći s vašim, odnosno našim parama iz proračuna koje nam uzimate isključivo za sebe, a za kulturu ništa. Žalosno, ne samo za kulturu.
ne daju. Novac im služi samo da sebe bogate i prave od sebe kult ličnosti. 28. studenoga u srijedu 18 sati je Napretkova svečana tribina i to povodom 116 godina Napretka, 28 godina od ponovnog, 50 godina misništva, to jeste mlade mise doktora fra Andrije Nikića i fra Andrijin imendan. Pa evo šta nam možete reći o tome? Zaista, pravi jubilej, datum izabran. Pozivamo u veliku doranu na četvrtom katu velelebne zgrade Napretka u krugu Doma zdravlja u Mostaru. Sve one koji ovo čuju, uvijek je u Napretku ulaz slobodan. Neće zažaliti svi oni koji dođu, svi oni koji budu poslije te tribine slušali ili gledali na televiziji događaj koji će obilježiti život Napretka njegovih od 1902. do 2018. znači 116 godina. Neće zažaliti oni koji čuju što je Napredak uradio od 1990. kad smo ga ponovno kao Feniksa digli iz ruka one vlasti. Neće zažaliti kada čuju da je doktor Nikić uz vođenje Napretka evo proslavi joj 50 godina svoga misništva, a i veliki svetac Andrija je imenjak našega predsjednika Frandrije. Lijepo je čuti koju riječ i o svecu Andriji i o fra Andriji koji vodi Napredak od 1990. godine. Naravno, tu će biti osim riječi i dosta lijepe glazbe gdje će ona činiti melem ušima i radost srcima i dušama onih koji budu nazočili. Gospodine Zelenika, hvala vam puno na izdvojenom vremenu za ovaj razgovor. Lijepa vam hvala, Bog vas živio, u nadi da ćemo jednom mjesečno, a to je i vaš ravnatelj, želio i želi imati svojih 5-10 minuta da kažemo o događanjima Napretka. Utoliko vam se i više zahvaljujem i vašoj postaji, ravnatelju, i svima vama i vama poštovana urednice kulturnih događanja vašega i našega običnoga radija. Dragi slušatelji, danas je s nama bio gospodin Miroslav Zelenika, dugogodišnji dopredsjednik Hrvatskog kulturnog društva Napredak. U nastavku slijedi kratak reklamni blok nakon kojeg ide najbolja domaća glazba.